Dame i gospodo, točku na i će staviti Pejo Šimić pjesmom Zašto šutiš Dunave. Dragi ljubitelji domoljubnog stiha, dobra vam večer. Drage kolegice pjesnikinje i kolege pjesnici, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu od zapada iz Beča, pa na istoku do Osijeka, na sjeveru od Gradiške i na jugu do Slunja. Zašto šutiš Dunave? Dok mi čeznutivi pogled sranjenog vodotornja utapa se u moru usnovi križeva, umorni Dunav ispire posljednja sjećanja na kobne i krvave dane, sirene, vrisak, oganj, smrt i rane. Užas u grmljavine topova i vonja krvi, čak i zvijeri jecale su skrivene u šikari na Dunavskoj adi, nisu mogle vjerovati što čovjeku čovjek radi. I nebo je jecalo, želeći svojim suzama isprati krvave tragove ljudske bestijalnosti. E, moj Dunave, ti si to sve čuo i vidio i zato šutiš što nisi presušio da gledaš kako je barut dostojanstvo ugušio. Kad kročim tvojim obalama, sajmištem, trpinskom cestom, sjetim se one kobne i mračne noći kad je zemlja htjela se raspući i progutati po bešnjave horde monstruma koje se diče da na čovjeka sliče. Ranjeni grade, dok se s tisućama duša izmrcvaren gorio u ognju sotone, a usneti žeđale mrvu kruha i kap vode, znao sam da ćeš isplivati iz mutnog Dunava i ponosno dići sveti stijeg slobode. Domovino, ne daj da nam povijest pišu oni koji nikada nisu osjetili riku topova, ni čuli jeca i žubora Dunava i Vuke, nego i dan danas kao Pilat nad Kristom peru natovom svoje prljave i krvave ruke. Bože moj, ti znaš da vjerujem u tvoje savršenstvo i dobrotu, no sad ću te, poput nevjernog tome, ipak upitati, jesi li 18. studenog samog sebe ukorio što si čovjeka stvorio? Hvala. I sada, na samom kraju, ponovno ću naglasiti da su među nama ljudi koji su izuzetno zaslužni za ovu manifestaciju, a njima je udruga Cekin također dodijelila posebne plakete. Sada ću zamoliti dragu gospođu Katu Zadro da mi se ovdje pridruži. I odmah ću nastaviti dalje. Prije nekoliko godina ovu manifestaciju osmislio je čovjek izrazitog domoljubnog i bogoljubnog stiha. Okupio je pjesnikinje i pjesnike od Beča do Osijeka te od Požege do Dubrovnika. Dame i gospodo, posebnu plaketu za svoj pjesnički doprinos Bogu i domovini dobio je pjesnik Pejo Šimić, a istu ćemo dodijeliti naša draga gospođa Kata.